U prilogu vidimo kako izgleda trening u fazi povećanja mišićne mase. Trenira se uz velike napore s ogromnim težinama. U prilogu vidimo uteg od 40 kg u svakoj ruci. Cilj je dobiti što manje sala u toj fazi treninga. Međutim, u prilogu vidimo da tu očito ima i dosta sala. Kad se skine 20 do 30 kg, tijelo izgleda bitno drugačije. Struk se smanji za 25 do 26 cm. Najviše sam za takmičenje skidao 26 kg. To su upravo ovi snimci koje vidimo. Sad ćete vidjeti istoga čovjeka sa 26 kg manje. Nekako bi se i zaključilo da se radi o istoj osobi. Na koji način regulirate tjelesnu težinu, a da mišićna masa ostaje uvijek ista? Pa u prvom planu ishrana. U periodu skidanja težine najvažnije je iz ishrane izbaciti sve masnoće, a i trening se u nekoliko mijenja. Uz ovaj trening, kako smo sad vidjeli, sa velikim težinama koji služi izgradnji, odnosno očuvanju mišićne mase, treba pred takmičenje, pred natjecanje u cilju skidanja suvišnog sala ubaciti dodatne aktivnosti, takozvane aerobne vježbe, a to je u prvom redu hodanje, brzo hodanje, pješačenje. To je aktivnost koja najefikasnije skida tjelesne masnoće. Nije vam baš lako to ostvariti ovih dana dok su uopće opasnosti, dok padaju orkani, gdje šetate, gdje trčite? Pa ranijih godina sam pješačio Šibenskim rivom, ujutro je popodne, ponekad bi učinio KMG do Ražina. Ove godine zbog opasnosti od orkana i poznatih zvončića zamolio sam profesora Sabionija, ravnatelja gimnazije, kojem ovom prilikom zahvaljujem zbog toga, da mi dade ključ od zgrade gimnazijske kako bi mogao u jutarnjim satima pješačiti po zgradi. Tako sam na prvom katu gimnazije pješačio hodnikom naprijed, natrag i tako satima, najvećom brzinom koju sam mogao hodati. Dok sam u večernjim satima uglavnom i dalje šetao Šibenskom rivom, jer mi se nekako činilo da je opasnost u to doba manja. Zaista ste zanimljivo riješili vaš problem. Da, i dobro je završilo. U svakom slučaju sigurno će biti i naših gledalaca koji se zanimaju kako povećati tjelesnu težinu. Da, vidjeli smo način na koji smanjujete, kako zapravo kad želite preći u težu kategoriju, kako su onda vježbe. A želim preći u težu kategoriju, povećati težinu tjelesnu, moram jesti puno više i smanjiti aerobne aktivnosti, manje se kretati i po mogućnosti trenirati sa što je moguće većim utezima. U sljedećem prilogu ćemo vidjeti kako izgleda, opet nešto slično malo prije, samo potpuno obrnuto, kako izgleda prelazak iz lakše u težu kategoriju.